slavu. Ne mogu vam opisati koliko sam sretna i ponosna da smo konačno dočekali i ovaj dan. Od ideje do realizacije ovog čitavog kompleksa koji se prostire na cirka 10.000 kvadratnih metara, od čega sam hotel sa popratnim zgradama koje su bile čini cirka 4.224 kvadratna metra. Vrijednost investicija sa obračunatim troškovima do sada je cirka 7,6 miliona eura. Još sa nekim investicijama koje su u tijeku, moramo izgraditi još praonicu rublja i neke nabaviti fizikalne aparature, bit će to projekat vrijedan preko 8 milijuna eura. Mogu reći da dio sredstava do 3 milijuna eura imali smo iz ESIF-ovog programa, ostatak iz vlastitih sredstava, kako smo mogli, evo, tako smo i uspjeli. Proizvodne aktivnosti, vaše predanosti, angažiranosti u godinama koje su iza vas i zato vam prije svega od srca čestitam. Ta poduzetnička energija koju ste pokazali, inovatorska, umijeća i izvozno orijentirana kompanija, danas zaokružuje svoje aktivnosti otvaranjem ovoga hotela i pansiona Bernarda. Dopustite mi da kažem nekoliko riječi o razvoju ove županije, o razvoju Varaždinskih Toplica, o posvećenosti Vlade Republike Hrvatske za ravnomjerni regionalni razvoj i naravno posebnom naglasku kojeg dajemo na zdravstveni turizam. Mi smo u zadnjih nekoliko mjeseci više puta bili ovdje u Varaždinskoj županiji. Kad god smo došli, uvijek se ili nešto otvaralo ili je bila pokrenuta izgradnja različitih projekata i to zaista ogromnih, enormnih investicija, bilo da je riječ o zdravstvu, bilo da je riječ o infrastrukturi, obrazovanju, gospodarskim projektima ili danas poput ovoga projekta koji se odnosi na turizam. Ovaj vaš hotel u samom središtu Varaždinskih Toplica, specijalnoj bolnici Minerva, nedavno dodijeljeno 17 milijuna eura, što je također doprinos razvoju destinacije upravo po onome po čemu je itekako poznata. A mi smo otvorili prošle godine Nacionalni rehabilitacijski centar za osobe s bolestima i oštećenjima kralježnične moždine. Uz vašu tradiciju, uz termalne vode, uz baštinu još od rimskog doba, Varaždinske Toplice daju poseban pečat Varaždinskoj županiji i cijelom sjeveru Hrvatske, koji, moram reći, se zaista sjajno razvija i kao sveučilišno središte i kao, naravno, kulturno i povijesno središte, ali isto tako sa ogromnim naglaskom na gospodarstvo, na turizam. Vidio sam podatke i vama ovdje rastu i dolasci i noćenja, onda vjerujem i prihodi. Podsjetit ću samo sve da smo mi u ovih zadnjih 8 godina naša dva mandata, kad je riječ o turizmu, govorim samo o prihodima, 2016. smo imali 8,1 milijardi eura prihoda od turizma, a prošla godina, 23. završila sa 14,6 milijardi eura prihoda, to je povećanje od 80%, a dolasci i noćenja su nam u rangu od 20 milijuna noćenja, pardon, dolazaka 110 milijuna noćenja. Takav multiplikator u odnosu na broj stanovnika kako ima Hrvatska, to je puta pet, nema niti jedna druga turistička destinacija na Sredozemlju. Jeste, da, to samo da, samo da, da vratimo. Vratimo. Zato što samo da velim, mi smo imali za bodove, za prate, za 300 zvjezdice, 300 bodova. Ne?